I mnogi ljudi su nam dali godinu ili 2 dana dok ne propadnemo. Zato što se ne može raditi ovako kako smo mi htjeli. Tek sam u svojim 30. godinama shvatila da zapravo ja imam jednu super moć. A ta super moć je da se ja uz sve to usudim. I shvatila sam da u tom trenutku kada stojim na vrhu mosta ili općenito u životu, najduže mi traje, najviše nervoze, najviše straha mi izaziva onaj trenutak nakon donošenja odluke, a prije pokreta koji donosi promjenu. Promjena se nalazi izvan komfort zone, a i napredak se tamo nalazi. I zato je promjena strašna, zbog toga sreća prati hrabre, zbog toga je usuditi se super moć. I kad sam malo proučavala nekakvo stanje poduzetništva u Hrvatskoj, vidjela sam informaciju da na razini Europske unije samo 20% poduzeća preživi prvih 5 godina poslovanja. U Hrvatskoj je to nekakvih 18%. I moram priznati da sam uvjerena da je jedan od tih razloga zašto je tome tako činjenica da ti ljudi zapravo od one promjene kada su se odvažili pokrenuti svoje poduzeće nisu napravili nikakvu drugu promjenu. Razlog pokretanja Krokantina za nas nije bio novac. Bio je stil života kojeg smo mi željeli kreirati uz stvaranje. I uz kontinuirano stvaranje. I taj mindset nas je doveo do toga da smo danas proizvođači jednog od najprepoznatijih artizanskih sladoleda na ovim prostorima. I ja sam se usudila napustiti stalni posao u Zagrebu i sa svojim tadašnjim dečkom, danas suprugom i ocem moje 3 djevojčice, osnovati slastičarnicu na poluotoku Pelješcu. Svi ljudi koji me nisu znali toliko dobro, rekli su mi da sam luda, da nisam normalna, i mnogi ljudi su nam dali godinu ili 2 dana dok ne propadnemo. Zato što se ne može raditi ovako kako smo mi htjeli. Artizanski, bez polugotovih proizvoda, svježe mlijeko, svježe mliječno vrhnje. Pazite, mi smo se usudili otići u Italiju na edukaciju na Gelato University u Bologni, umjesto da smo edukaciju dobili za 0 kuna kod naših dobavljača nekakvih polugotovih smjesa. Napravimo prvi pelješki panetone. Taj panetone prve godine kad smo ga radili, stjecajem okolnosti proba jedna od producentica projekta Startaj Hrvatska i mjesec dana nakon toga nama stiže poziv da se prijavimo na taj projekt. Znate kad sam se prijavila? Prijavila sam se zadnji dan prijave, nešto prije ponoći, jer sam se do tada sam se sama sa sobom cijelo vrijeme borila sa onim mislima, ali ne, mi smo premali, to nije za nas, ne možemo to. Promjena, ne samo da te strah šta sve prođe loše, strah te šta prođe dobro, pa mislim promijenit će ti se život u potpunosti. Naša mala firma, naš obiteljski obrt je upravo sada u toj jednoj fazi tranzicije iz malog obiteljskog poduzeća u jednu firmu gdje su više nego ikad potrebni različiti procesi, gdje su više nego ikad potrebne promjene. Ne samo da bismo mi opstali, nego da bismo postali nositelji promjena, nositelji trendova umjesto nekakvi čisti sljedbenici. Ono što vam želim reći, da zapravo poduzetnici i uspješni ljudi nisu super ljudi, nisu nadprosječno inteligentni, pametni. To su samo ljudi koji se usude napraviti promjenu.